Razlasili smo se u načinu i brzini rješavanja problema. Tako da se ja uopće nisam se više vidjela niti na onoj poziciji, niti u SDP-u. Jednostavno prostor da radim ono što smatram da bi trebalo. U stranku se ulazi u principu da bi čovjek dao nešto stranci da bi dao državi. Znači samim time ukoliko i na bilo kojoj razini se smatra, odnosno se nema određena jedinka što dati, ona tamo više nema ni što tražiti. Limitirane ljude nitko ne voli imati u svojoj okolini. Ukoliko želiš napraviti posao, onda nije baš najbolje imati suradnike koji ne mogu shvatiti o čem se tu radi. Pa onda to naravno da može nekad biti, ajmo reći, malčice iritabilno. Želimo izaći iz političkih i stranačkih okvira, okupiti da li će ti ljudi ulaziti u reformiste ili ne. Naravno, puno je bolje da su u samoj žiži, da vode procese, ali su jako dobrodošli i u svakom drugoj formi. Ideja je da okupljamo ljude koji imaju stav, neovisni su o politici, profesiju, biografiju iza sebe, rezultate i u svakom trenutku, ako u politici ne nalaze prostor za realizaciju onog što misle da trebaju učiniti, ne za sebe, nego za društvo, jer sebe su realizirali profesionalno, nego žele dati društvu, a misle da imaju šta, ako ne nalaze taj prostor, da uvijek mogu bez okljevanja reći hvala gospodo, nažalost rezultati nisu oni za koje ja mislim da bi trebali biti, ne koristimo dovoljno moje, naše sposobnosti i kvalitete, ja imam svoj posao, to je slučaj gospođe Gartner, vraćam se tamo od kud sam došla, u znanost, u institut, na sveučilište i tako dalje. Jer onaj koji ovisi o političkoj funkciji je po definiciji ucijenjen. On ne mora primati novac. Ne mora. Nego sama činjenica da mu je to sudbina čini ga ovisnim o stranci, o vodstvu, o javnom mišljenju. Ne čini ga ovisnim o rezultatu. Ne. Za rezultat će biti ili neće biti. Ne? Mislim, to i kad nema nikakav rezultat, on i dalje može biti dobrodošao. Ne? Vrlo često je to tako, kao što znate. Ne? Kad bi išli po rezultatu, vrlo malo bi ljudi u politici Hrvatskoj opstajalo. Po mogućnosti, pravilo bi ovdje koje kod nas se primjenjuje bilo sasvim drugo. Pazi da ništa ne radiš da ne bi učinio greške. Ne? Dakle, polako. Ne? A ne daj Bože da isporučiš neke na kraju rezultat, jer taj rezultat, šta god da isporučiš, uvijek će neko reći moglo je bolje ili zašto si ovako. A ako si u procesu, pa će rezultati biti vidljivi 2018. ili 24. Ne, recimo, da. Onda se na tome intenzivno radi. Dakle, gospođa Gantner je takva vrsta poruke ove stranke. Ja mislim to isto, da je trebalo sa crvenom podvuć, gospodine. Ne, sad ćemo to pomiješati, to je ljubičasto, vidite. Da, plavo i crveno, da je ovo o čemu ovdje govorimo, ljubičasto. Hoću vam samo reći da upravo naše tri ključne zastave ovog trenutka, to je gospođa Natalija Martinčević koja je došla sa pozicije direktora jedne vrlo ugledne tvrtke, dakle predsjednika uprave jedne jake tvrtke, u politiku. I rekla je, hvala gospodo, moj stav je ovakav. Prekjučer gospodin Baranović je rekao, ok, to više nije prostor u kojem se ja nalazim, izlazim. Gospođa Gantner je to rekla, ja ne znam, možda sam u krivu, ali ja ne znam, a dugo, dugo godina sam u policiji, da je neko u hrvatskoj policiji se zahvalio na funkciji i otišao. Želimo politiku kao mjerljivu disciplinu, nešto što mora isporučiti rezultat, ne u beskonačnosti, nego sad, u vremenu u kojem smo izabrani, i želimo za taj rezultat odgovarati. Moj otac je bio ministar u Savkinoj vladi, recimo, ne? Namišljam vlade. Ne? Ja ga zaista pokojnije, ne? Cijenim, volio sam ga, sve i volim ga, ne? Ništa nije upitno, ne? Ali ja mu ne bi dao tri ovce da mi čuva, ne mislim. Nikad. Njemu je moja mama kupovala cigarete jer on nije znao točno, mislim, koliko one koštaju. Ne? Dakle, izvrstan pravnik, odlično obrazovan, ali ne daj Bože da nešto vodi. Ne? Dakle, to je, on je
bio državni odvjetnik, pravnik, tako je bio vlad. Dakle, to je jedan drugi sektor. Ali kad vi imate ljude koji nikad u životu nisu proveli neprospavanu noć ili nisu naplatili projekt, jer njihovi zaposlenici ne dobivaju plaću, jer, mislim, jer se bore sa problemima administracije i ne mogu realizirati stvari koje bi morali realizirati da bi stvari funkcionirale, da bi vodili uspješne tvrtke. Kad vi imate ljude koji to nisu osjetili na svojoj koži, oni ne razumiju šta Hrvatskoj treba. To je moje duboko uvjerenje i u cijelom spektru, a poljoprivreda je jedan dio toga, veliki dio, u cijelom spektru ministarstava, ne, prometu, poljoprivredi, regionalnom razvoju, gospodarstvu, dakle, imate ključna ministarstva gdje vi ne smijete sebi, ako ste odgovorna izvršna vlast, dozvoliti da ih vode ljudi koji nisu na svojoj koži osjetili šta su problemi hrvatskog gospodarstva. Evo, o tome je riječ. Od ove točke do ove točke možete ići ovako. Da. A možete, Boga mi, ići i ovako, ne? E, vidite, ovo je elegantno, ne? A to kako? Znači riječ elegantno, ne? Kako mi danas idemo? A mi idemo ovako, kao što sam rekao. Čak malo idemo i ovdje okolo, ne? Evo, to me ovdje riječ. Dakle, da, tražiti rješenja, isporučivati rješenja i izložiti se sudu javnosti za ono što ste ponudili kao rješenje, ne? Da. To je. Čujte, ovo mi je jako zgodno. Dobro. Se moram pokazati gledateljima da vide taj kratki put je ova ravna crta, a ovo kako hrvatska vlada ide, to je ova... Pa ne ova. Da, ova druga. Sve hrvatske vlade su do sada primjenjivale. Bilo je nekoliko vlada i nekoliko ministara koji su u nekim segmentima, primjeri su recimo Škegro, elegantno. To je jedan od najboljih poreznih sustava u Europi ikada napravljene. A nakon toga smo ga izbušili i HDZ-ove vlade, i Račanova vlada, i ova vlada, spetljali, smrljali, skomplicirali. Ali u tom trenutku kad ga Škegor radio, da li ga je neko pohvalio? Ma kakvi? Što se tiče poljoprivrednog zemljišta, koristimo manje od 50% svojih resursa. Ono što je ovdje dosta opasno što se tiče poljoprivrednog zemljišta je što nam 15.5.2015. godine je zadnji rok za upis novih hektara u sustav potpora. Znači, to je vrijeme curi. Kad to iscuri, nema. Znači, što upišemo, upišemo, gotovo. Što upišemo, upišemo, neće više ući sustav potpora. Naravno da oni koji... A još uvijek je ostalo milijun hektara neprivedenih svrsi. Je. To je davno trebalo biti već oplemenjeno. Pa davno je trebalo biti, davno su i napisani i svi zakonski i podzakonski akti. Sad neću ulaziti u to zašto to nije realizirano. To je sad već za nekakvu drugu analizu. Ali ono što bi ja ovdje istaknula da mi, osim tog zemljišta kojeg vrijeme curi, ali opet resurs nam je tu. Jako je dobro da ga uopće, da ga uopće imamo. Drugo je što mi imamo na raspolaganju ulaskom u Europsku uniju izuzetno velike mogućnosti investicija. Osim toga da imamo vrlo veliko tržište na koje trebamo napokon početi sa ozbiljnim proizvodima i sa ozbiljnim količinama izlaziti. Osim toga mi imamo kad se zbroji prvi i drugi stup, više od 700 milijuna eura godišnje koje treba ići u poljoprivredu. Od toga, ako gledamo samo drugi stup, to bi znači trebalo biti na razini nekih, uzimajući u obzir i onaj dio investitora, bar investicije na razini 300 milijuna eura godišnje. Znači, to sa sobom nosi izuzetno veliki broj radnih mjesta, naravno porast BDP-a i napokon zauzimanje, ono to postavljanje poljoprivrede kao strateške grane koja pridonosi porastu gospodarstva Republike Hrvatske, a ne samo da vuče novac iz proračuna koji... Mali problem u tome da se to neće desiti automatski. Ne? I u tom o čemu govori Vesna se traži država kao proaktivni faktor. Mm-hmm. E sad, tu je taj detalj. Da, nema ništa od proaktivnosti do sljedećih izbora. Vaša, evo, bivša stranačka kolegica Vesna Pusić rekla neki dan u jednom intervju da neće biti oštrih reformi do izbora, nego će se tek biračkom tijelu te reforme ponuditi za sljedeći ciklus. Dobro, to neće imati puno veze s njom, ali taj sljedeći ciklus. Ne? Pa ako ostanu u koaliciji sa SDP-om... Isto tako. Ne možete racionalno predvidjeti da će više od trećine biti na desnici. Potpuno je nerealno očekivati da će više od trećine biti na ljevici. I potpuno je realno, sigurno i realno da će jedna trećina biti u centralnom prostoru.
u kojem nema ničega. Jeste li, pa mislim, nema to... Bukvalno ničega, ne? Nema, jeste li spremni ili niste, vi praktički morate, osuđeni ste na nekakve koalicije. Da. Jer mi moramo, i ovi drugi koaliraju. Mi moramo zabiti zastavu na centru, moramo ponuditi suradnju svima onima kojima su strani ovi ideološki tabori i tu ne trebamo ni na kakav način odbijati bilo koga koji je donio neki rezultat, koji za sebe ima neku biografiju. Koji ima nešto za ponuditi. Evo, tako je. Baš tako. A